Poštovani gledatelji, dobarvečeno i dobrodošli u emisiju Lica grada. Moja večerašnja gošća je ravnateljica folklornog ansambla nastalog 1964. godine. Prvi njegov nastup bio je 1965. dvije godine kasnije na Dubrovačkim ljetnim igrama. Dakako, riječ je o Lindžu i večeras je sa mnom gospođa Dubravka Sarić. Dobarečeno vam, dobrodošli u emisiju. Dobro veče vama i svim vašim gledateljima. Dakako, prije nego što krenemo o samome ansamblu, folklornom ansamblu, upoznajmo malo naše gledatelje, dakako da većina njih vjerojatno i znaju, ali možda za one koji bi možda htjeli znati više ili da se malo upute u tematiku, što je zapravo Lindžo kao jedna tradicija Dubrovnika i dubrovačkog krajobraza. Lindžo, sva ga voli, ples Dubrovačkog primorja, svojataju ga i u župi i u konavlima i prijepori su bili čiji je Lindžo i gdje je počeo najprije. Mislim da treba reći da je Lindžo potekao iz naroda, najvjerojatnije iz primorja, i plesao se u svim mogućim prilikama i na svadbama i na svakom značajnijem skupu. Lijepo je i sad vidjeti kako u Dubrovačkom primorju sva ta sela njeguju te običaje plesa. Kudovi su ponovo se angažirali, puno djece radi od malena, uče, lijepo ih je vidjeti. Često bivam na takvim skupovima i uvijek nas zovu dođiti vidjeti kako to izgleda i sa velikom radošću odem na svaki taj skup. Prekrasno je vidjeti danas plesat Lindžo, a potječe od davnih, davnih dana. Je li se, kad pođete po tim skupovima, je li vidite da se pleše u različitim inačicama ili su otprilike jako, jako slične varijante? Pa svako selo ima svoj način plesa i nije koreografski obrađeno ovako kao što ga Lindžo pleše. Mislim da je to od sela do sela i od partnera i partnerice kako to izvode. Znači, ovisi i o trenutačnom i raspoloženju i mnogo čemu još. Puno toga je u igri, ali lijepo je vidjeti da svaka rado to pleše na svoj način kako najbolje zna i umije, ali kolovođa je taj koji određuje plesne elemente i on upućuje što trebaju raditi. Ovo ukolo! Lindžo je osnovan 64. rekli smo, nastup je 65. Na ljetnim igrama bit će i ove godine. 3000 ili preko je članova prošlo kroz Lindžo. Lindžo je zaista jedna neporecivo tradicija grada Dubrovnika kao folklorni ansambl. Da, više od 3000 članova i ansambla koji su se duže ili kraće zadržali u Lindžu. I lijepo je gdje god da pođeš, ne samo u gradu, u Hrvatskoj, u svijetu, kad spomeneš, i ja sam bio Lindžovac. Bitno je voljeti to što radiš, a mislim ko je god došao u Lindžo da je volio tradiciju, da volio je ples i da jednom Lindžovac je uvijek Lindžovac. Pa evo i sada 95% članova Lindža čini mi se su amateri, tek je 16% zaposlenih u samom Lindžu. Tu su 4 grupe sa 320 amatera. Da. Tu su i 200 malih malaca, rekli bismo predškolaca, koji se tek zapravo nekako nalaze u spoznaju uopće što je to Lindžo, da je čuju taj ples, da vide taj folklor. To je program, čini mi se, Lindžovo blago. Tako je. Lindžo broji svega 16 zaposlenih koji moraju biti jedan osnov da bi se mogli odraditi nastupi. To su uglavnom glazbenici i prateći dio u uredu, a ostala su amateri. Baza su amateri i osnov svih naših nastojanja je približiti se djeci što više, da oni zavole ljubav prema tradiciji, prema folklori,
folkloru, pjesmu, glazbi, narodnim instrumentima i shvatili smo da treba krenuti od vrtića, od škola. Već tako rano. Tako rano i nazvali smo ih Linđevo blago. 2011. smo krenuli sa jednim pilot projektom gdje smo ih upoznavali sa tradicijskim instrumentima. Vidjeli su da im je to jako zanimljivo, interesirali su se što je, crtali su na satovima likovnog, pa je taj jedan projekt prerastao u zaista pravi projekt koji smo nazvali Linđevo blago i svako onaj ko završi tu malu školu folklora u vrtićima i u školama dobit će iskaznicu i postaće dio velike Linđove obitelji. Ostalo su 320 članova koji djeluju... Velika grupa. Velika grupa zaista, djeluju četiri grupe od A do D. A je sastav prvi što bi se reklo, zatim slijedi B. Iz B uvijek imamo svake godine po nekoliko članova koji se priključe A sastavu. A sastav to su izvođači? Izvođači, da. Izvođači koji nastupaju i plesači i svirači. Zatim su tu C i D, to su dakle ovaj pripremni sastav koji se popolako vježba. Krenemo negdje od 11. 12. godine i zavisno koliko je ko spretan, otprilike je neka škola koja traje 2-3 godine, ali nastojimo prepoznati ove koji se posebno istaknu i dati im šansu da što prije zaplešu, ako je moguće, ili čak i sviraju, jer imamo dosta krasnih glazbenika. Znam da ste vi pobornica toga da i mlađi dobiju šansu. Nije samo stvar da neko mora proći pedigre od... pretpostavimo recimo 10 godina ili više, nego ukoliko neko zaista jest toliko dobar, zainteresiran, uložio svoje vrijeme i trud i ima to znanje i želi, pruži se toj osobi, mladoj osobi šansa. Lijepa stvar. Je. Mislim, nema potrebe robovat nekakvim pravilima. U principu škola je ipak škola i mora se proći, jer svi ti elementi trebaju se prvo naučiti kao plesni element, zatim se to polako sklapa u nekoliko plesnih pokreta da bi rezultiralo koreografijom. Dakle, ali ako neko pokaže izuzetan talenat, šteta je ne dati mu priliku da što prije Jasno. Dođe, ali sigurno to mora biti godina Jasno, dvije. Pa ne može biti ni baš tako lako, mislim ja evo kao laik jedan gledam, tu je mnogo plesova, nije to tek jedan ili dva plesa, tu su plesovi iz raznih krajeva, kontradance, svašta nešto. Je. O čemu je riječ? Koliko plesova tih otprilike ima? Je, mi brojimo 16 koreografija, mi izvodimo repertuar hrvatskih pjesama i plesova, plesova je 16 za sada, upravo radimo još jednu novu i najavi je i još jedna, dakle imat ćemo plesove s otoka Suska. Ove godine na ljetnim igramo kao novitet, a za dva dana imamo raditi plesove otoka Korčule sa poznatim koreografom, jednim od najstarijih živućih, gospodom Brankom Šegovićem, tako da ćemo za sljedeće ljeto imati i plesove otoka Korčule. Sigurno će biti jedan preljepi projekt. Je. To su plesovi i iz Dalmacije, zatim krećemo gore prema Istri, sve do gore do sjevera Hrvatske. Linđo zaista njeguje jednu tradiciju, jedan folklor, jedan duh. Znamo za Linđa rijet da je dobri duh grada, ali Linđo je i dobar duh Hrvatske, jer sve to što na neki način usvoji, da svoj obol tome i onda izvede širući taj jedan tradicionalni duh, duh folklora, ali i moderniziran, ustrojen na jedan poseban način. Tako je. Uvijek se spominje taj Linđo dobri duh grada, a mislim da u svima nama koji imamo tu volju za plesom i pjesmom, da se to zaista širi. Ko voli pjevat, učit, radit, svirat, to se vidi. Ti osmijesi na licima govore više od samih riječi i osmijeh je nešto što Linđo karakterizira. Po tome se mi razlikujemo od naših Ladovaca, koji su stvarno jedan nacionalan prekrasan ansambl, ali ta mladost i Linđov osmijeh je nešto zaista posebno što mi želimo da svaki gost ponese sa sobom u ostale krajeve svijeta i da se rado vrati ponovo na svijet. Ako Bog da, će to i u programu Linđevo blago na neki način biti usvojeno i opet dano. Da. Treba ih učiti, znači ne samo plesnim elementima, nego i scenskom držanju, da se zaista raduju i da su budu opušteni na sceni, da pokazuju da je radost plesa velika, jer utilitarna korist plesa je zaista velika. Ne samo za zdravlje, nego i za druženje. A ne može biti ni lako, treba ipak biti u dobroj i formi, a opet proći cijeli najpedigre, onu cijelu školu, što ste rekli, da ipak to bude jedno držanstvo ili držanje kako treba biti, kako je Linđo ustanovio da treba biti.
veliko tradicionalno blago, da kako su nošnje. Neke od tih nošnja su već od prijašnjih doba. Kako se to uspije sačuvati? Ili ima poseban nekakav način, ili se restauriraju ili pohrane posebno? Da, ja uvijek kažem, prvo i osnovno čemu treba voditi računa, to su ljudi. A iza toga, jednako tako, nema prvog i drugog mjesta, jednako tako su ti narodne nošnje koje su neke starije preko 100 godina. Da, to su stvarno izuzetni primjerci i treba ih čuvati. Veliki broj nastupa koji Linđo ima i uvjeti u kojima nastupa, to su i sunce, i znoj, i ostale nepogode, što bi se rekle, koje dodatno troše kostime, moramo učiti mladost da ono što smo baštinili, a to su te nošnje, da ih znamo pravilno i obuć, isto tako kasnije svuć, složit i spremit za sljedeći nastup. Često su one toliko mokre da ih moramo prosušiti. Ove godine nam je to nešto malo teže jer smo mi inače to prosušivali na suncu u lazaretima. Kako su sad lazareti u obnovi, nemamo dodatnog tog krasnog sunca koje je pomagalo to sušiti, pa se to mora raditi u sušilicama i ostalim stvarima, što opet dodatno troši. Ali je isto vrlo važno znati se odnositi prema tom blagu. To su sve prirodni. Svjesnost je izuzetno važna, to se prenosi isto tako s generacije na generaciju, a imali smo priliku u suradnju s Ladom, sa gospođom Kurilovčan koja je zadužena za održavanje nošnji. Imali smo radionice o čuvanju i slaganju nošnji koje su prošle sve naše djevojke i pokoji momak, tako da se to prenosi i na sljedeće generacije. Vrlo ih je dakle važno dobro složiti i pripremiti za sljedeći ples, da se one što manje peru, jer neki dijelovi nošnje se ne mogu i prati. Ima dosta bjeline, tako da su cure educirani, momci da imaju podsuknje donje, imaju majice koje štite nošnje od znoja i tako ih pokušavamo sačuvati. A također imamo jednu mladu restauratoricu, našu Linđovku, pa planiramo da će vjerovatno u jednih od projekata, jer planiramo aplicirati baš čuvanje nošnji na europske projekte, imati priliku i nju zaposliti, gdje će ona znati te dijelove nošnji koji su već i prepoznat koji su već za restauraciju, a imamo sigurno primjeraka koji će se čuvati samo za revijalne nastupe, neće se u njima nastupati svakodnevno, odnosno svako ljeto. A stručno vijeće je i to koje odredi koje će nošnje mirovat koju godinu da bi se malo dodatno sačuvale. Lijepo. Da. Tako da se sve skupa uzimlju u obzir. Mora se voditi računa o svemu ako želimo to čuvati, a to je nešto bez čega ne bi mogli i plesati. Naravno. Doduše sad postoju načini za izradu kopija, upozorili su me da nisu replike, jer repliku, kaže, može napraviti samo onaj koji je original napravio. Dakle, postoju kopije narodnih nošnji, tako da neke stvari već moramo i raditi kopije. A onda tako i cure i momci su izrasli, pa su stasom veći nego su nekad bili ljudi koji su nosili te nošnje od koje su u našem fundusu. Tako da će ti naši mladi, naše Linđevo blago, ipak imati priliku obući te krasne stare nošnje koje su generacije prije sačuvale. Povlači se jedno pitanje, da kako nošnje kao vrijedno blago, ali i kao nešto što valja i proširiti i nadopuniti i tretirati i paziti. Linđo se mora financirati, onda pretpostavlja se pitanje. Kako se financira Linđo? Linđo, redovna djelatnost Linđa se financira iz proračuna grada Dubrovnika, to su plaće zaposlenika. A svi 16 je zaposlenika. 16 je zaposlenika. Svi ostali projekti kulturnog karaktera, pa bilo to da su međunarodne razmjene, takvi znanstveni projekti, izdavalačka djelatnost, nabava novih nošnji, novih koreografija, putovanja i sva ta druženja, Linđo nastoji se samo financirati, a također se javljamo na natječaje za dodjelu bespovratnih potpora. Kao što sam to i prije radila na prijašnjem poslu, znamo kako aplicirati, znamo kako treba istaknuti i što istaknuti na tim natječajima, tako da uspijemo dobiti određena sredstva iz državnih
fondova kako bismo mogli to upotrijebiti za određene projekte. Grad Dubrovnik također, ako je nekakva veća i značajnija manifestacija, nas prati dijelom toga, ali uglavnom sve ono što zaradimo iz nastupa, jer smo neprofitna udruga, uložimo u daljni program. Bilo nošnje, bilo putovanje, nešto što smatramo da je prioritetno tu godinu. Naši gledatelji možda ne znaju, vi ste ekonomistica po struci sa dugim 30 godina, čini mi se, iskustva u bankarstvu i zasigurno kad dođe do ovakvih nekih projekata i stvari, to ne može škoditi, to samo može pomoći. Da, da, dugi niz godina sam radila u bankarstvu i surađivala sa ministarstvima, pogotovo s ministarstvom financija, i to tačno, jednostavno morate pratiti tačno uvjete koji se traže, morate imati jako dobar projekt, morate svaki trošak predvidjeti. I ako se prepozna kao dobar projekt, onda nije problem da i dobijete dio tih bespovratnih sredstava koje kasnije morate naravno papirnato opravdati, da naravno sve ono što je, za što ste planirali, da to bude i utrošeno. Dovodi me to do jednog pitanja. Naime, bilo je riječ o tome ili se ostavlja utisak da ste vi pali s Marsa i po stranačkoj osnovi proklizali direktno na čelo Linđa, no tomu nije to baš tako. Naime, vi ste u Linđu od svoje 12. godine. Tako je. Ja sam Linđo kao svoje 12. prijavila se na audiciju, vidjela jedan dan oglas, došla, prijavila se. Kao 12-godišnjak je. Tako je. Nije onda bilo ni OIB-a, ni matičnih brojeva, tako da nisu mogli ni znati koje godine imam. Obično se primalo to od 15. pa nadalje. I već sljedeću godinu sam imala sreću putovati za Dižon, gdje smo osvojili zlatnu već tako kolajnu, brzo, nakon treninga, da, od nepune godine nepune dana. Nepune godine dana je, jer netko od starih plesača je bio zauzet, nije mogao da putuje, i ja sam kao onako mlada i ambiciozna očito pokazala dovoljno volje i angažmana da su me izabrali da mogu putovati, i otputovali smo u Dižon, osvojili smo zlatnu ploču, zlatnu medalju, to je jedno od vrhunskih priznanja kojima se Linđo ponosi i po kojima smo uvršteni u europske folklorne ansamble. Baš lijepo, baš lijepo. A jesu li bili šokirani kad su vidjeli zapravo koliko godina imam? Je, pitali su me kako si došla. Ja sam rekla, nikome nije pitao koliko godina imam, ali ljubav prema folkloru i tradiciji je tu prevladala. U Linđu je sve tradicija, pa tako i izbor ravnatelja. Prijašnji ravnatelji su svi bili iz redova ansambla. Dogodila se prerana smrt bivšeg ravnatelja, izašao je natječaj, ja sam bila van posla, javila sam se jer Linđo zaista volim, imam organizatorske sposobnosti i viziju kako Linđo voditi. Javila sam se, stručno vijeće je predlagalo svog kandidata, upravno vijeće je nakon razgovora s nama prepoznalo moj program kao razvojni, dalo meni šansu, ali onda su krenule nekakve priče i stvari koje su stvarale neugodnosti i meni i mojoj obitelji, nisu bile lijepe. Znači, jer nije bilo prepoznato da ste vi zapravo toliko da volite Linđo, ne prijeporno, da volite grad, ali da ste vi zapravo uključeni u Linđo sve te godine. Niste parkirali svemirski brod neđe na kanalu u gori pa se spustili u grad. Je, upravo tako, ali za biti ravnatelj, u smislu ravnatelja, čak ne mora se ni biti iz reda ansambla. Lijepo je da jesi, zato što kad jesi, onda znaš cijelu tematiku od početka do kraja. I onda nakon tako nekakvih peticija koje su se pisale, ne želeći biti razdor među Linđovcima, ja sam povukla svoju kandidaturu, i godinu dana kasnije, kad sam vidjela da to se nije pomaklo baš s mjesta puno nego godinu prije, ponovo kad izašao natječaj, opet sam se javila i eto, sad sam tu i idemo hrabro naprijed. Po ovome što ja vidim, zadnje dvije godine imamo puno lijepih tematika za razložiti. Puno toga lijepoga se dogodilo. 2011. No, krenut ćemo, dotaknut ćemo se da kako nekih bitnijih tematika kako emisija ide. No sad, evo, zapravo sve je bitna tematika, da se ispravim, ali neke stvari što su novije, nekih novih programa i na puno većoj skali nego što je samo grad Dubrovnik. Da vas pitam čisto ovako u organizacijskom smislu. Vi ste na već jedne, bilo je tu dobrih stvari, dobrih temelja, ali vi ste na to nadogradili još neke dodatne stvari. Poboljšali ste, ja vjerujem, komunikaciju sa amaterima. Kako ste to napravili? Da, nakon tih stvari koje su izmakle kontroli godinu prije, čim sam došla, obratila sam se amaterima i rekla da ja razumijem kako je bit na njihovom mjestu i da se tačno zna što je posao bilo kojeg aktera u Linđu.
Ravnatelj je taj koji određuje, koji ugovara posle, koji te posle kasnije mora naplatiti, koji osmišljava projekte, a da je zadaća amatera da sve ono što su vrijedno i marljivo radili zahvaljujući trudu voditelja, jer mi cijelu zimu vježbamo 5 puta tjedno i to po veliki nekoliko rad. Grupa je, to je veliki, veliki rad cijelog tima ljudi, jer da nema tima koji radi skupa sa mnom, ne bi ravnatelj mogao ništa napraviti. Dakle, tu je timski rad, a od amatera se očekuje da sve ono što su vrijedno naučili, da to zaista s osmijehom pokažu i da je osmijeh to što ja tražim od njih. Tako da iza toga su me dočekali jednim lijepim pljeskom i od tada se jako lijepo družimo. Odnos se promijenio. Pa odnos se promijenio, oni nisu znali, kako bi se reklo, ko je njihova ravnateljica. A kad su saznali da je njihova ravnateljica isto tako bila jedna mala linđovka koja je došla i koja je zaista puno htjela i mogla dati, a sada još više. I naša je zadaća da svi zajedničkim snagama idemo za boljitak Linđa, jer u konačnici nije ni važno ko je ravnatelj. Ravnatelj je jedna reizborna funkcija. Ja planiram zaista biti do kraja, odnosno do svoje mirovine. Ovo je tek početak mog prvog mandata, moglo bi tu biti još nekoliko do mirovine, ali jedan zajednički timski rad gdje se razumijemo svi, gdje imamo točno delegirane poslove, da svi znamo što nam je radit i kad svi dajemo od sebe svoj maksimum, onda to vodi sinergiji i to je ono što Linđa jeste. Ja čujem prizvuk jednog lijepog pedigreja bankarskoga ovdje i ovo mislim na najljepši način. Naime, jednu organiziranost, jednu odgovornost u smislu decidirano, vi ste odgovorni za ovo, vi ste odgovorni za ovo, vi za ovo, ili se slažete, to su odgovornosti, to ćemo napraviti, ili možemo ili ne možemo, jedan dogovor, ali vrlo čist, jasan, da se može pokrenuti dalje kao jedna momčad, kao zaista jedna momčad. Jasno, timski rad je nešto što je, kako što sam već malo prije spomenula, neophodno. Mi smo krenuli sa tjednim kolegijima gdje se skupimo zaposlenici i govorimo koji su nam planovi, što nam je sporno, o čemu moramo govoriti, jer ravnatelj mora imati svoju viziju i svoj cilj. Moramo imati i strateški plan trogodišnji, jer to nam sad Ministarstvo kulture propisuje. Sad nam dolazi Europska unija koja će nam dati svoja pravila i propise. Dakle, moramo se svemu tome prilagoditi i ako nešto vidimo da ne štima, ako se o tomu odmah ne govori, onda to postaje problem. A ja sam navikla da problema nema. Svaka to su stvar... izazovi. Tako, upravo tako. Svaka stvar se treba staviti na stol, o njoj se treba razgovarati, vidjeti svačije mišljenje, onda se dogovoriti i onda zajedničkim snagama učiniti da problema ne bude. Gotovo sve je rješivo. Sve, ali sve je zaista rješivo, jer samo ako se gura pod tapit, onda nije. A također posebno želim istaknuti dobru komunikaciju sa amaterima. Oni su potaknuti da formiraju svoje predstavničko tijelo. Imamo 5 mladih momaka i djevojaka koji imaju zadaću da budu, kako bi rekla, most između uprave i amatera. Dakle, da predlože ako treba nešto poboljšati, ali isto tako smo u fazi pripreme jednog pravilnika koja su i prava i obaveze amatera. Jer nije samo doći na nastup, odraditi i to je to. Dakle, vi morate marljivo raditi, morate biti prisutni, morate imati puno humanitarnog rada, pomagati kolegama, mlađima. Ima tu puno Linđe je puno više nego tek jedan plesački ili svirački ansambl. Je, to je jedno društvo, to je jedna zajednica, velika, velika Linđova obitelj. Što ja kažem, nema obitelji u Dubrovniku koja na neki način nije povezana s Linđom. Bilo putem svoje djece, putem rodbine, dakle, velika, velika obitelj. Baš lijepo. Spomenuli ste malo prije, malo dotaknuli ste se tek ovako malo usputno vaše vizije. Ja mislim da je to izuzetno, izuzetno važno. Naglašenije jedno djelovanje ansambla koje vidimo da se događa zadnje 2 godine. Ciljano vodi prema ostvarivanju vaše vizije Linđa kao kulturnog svjetskog brenda. Da. Morate imati jednu viziju. Linđo je zaista već brend, ali turistički. Mislim da on treba prerasti sa mnogo širim aktivnostima u jedan kulturni brend. Linđo je ustanova u kulturi grada. Dakle, sam taj naziv govori da zaista moramo tako i djelovati. 64. smo krenuli kao udruga građana,
90. godine pred rat smo ušli pod grad i djelujemo kao ustanova u kulturi. Financiramo se iz državnog proračuna, dakle moramo nešto zaista i pokazati da vrijedimo. Sve vodi jednom napretku, dugoročnom ulaganju i u nošnje i u ljude, dakle u razvoj. Temelj svega je edukacija. Ako razvoj ne počiva na edukaciji i cjeloživotnom učenju, nema napretka. Znači, ne očekuje se nekakav revolucionalni ili bih rekao neki nagli odskok, nego je to više jedan organski rast, ciljan i točno isplaniranih koraka koji se dadu učiniti, jedan realan plan. Upravo tako, ne možete ništa preko noći napraviti i sve što se napravi na prečac nije dobro. Mislim da to trebaju biti jednostavno male dnevne pobjede koje vode jednom koraku naprijed svaku godinu i vidim da ide to jednom uzlaznom linijom, vidim da ljudi daju svoje ideje, pa onda idemo vidjeti na koji način najbolje je to ostvariti. Problem malo u svemu tome je nedostatak prostora Linđovog. Mi smo od 80. godine u lazaretima, znači najveći smo korisnici lazareta. Lazareti su krenuli u obnovu, sigurno je trebala. Prvi smo izašli iz lazareta i nadamo se prvi i vratiti. Drugi korisnici su još uvijek tamo, dok se lađe ove u koje bi se mi trebali i vratiti i adaptiraju. Teško je izvesti program od 100 nastupa, a da niste nigdje. 100 godišnjih nastupa je to, a da nemate svoj prostor, zaista je problematično, jer tu su vam i ljudi i nošnje i pravovremeno se spraviti nedovoljan broj sjedećih mjesta za sve turiste koji nas žele vidjeti. Zaista Linđo treba jedno pravo mjesto za nastupe, to su naši lazareti, tu smo mi doma, kako ja kažem, a sada, zahvaljujući kinematografima koji su nam ustupili svoje prostore, Linđo trenutno nastupa u okviru zimskog turizma, je to bilo kino Sloboda i za kišnih dana, a za ljetnih dana je ljetno kino Jadran. Nažalost, i tu je manjak prostora, jer imamo puno ljudi koji bi nas željeli vidjeti. Reveler ima višenamjenski značaj, tako da ne možemo uvijek nastupiti na Revelinu. U okviru ljetnih igara ćemo biti tamo i to je pozornica koju Linđo zaista zaslužuje, ali ona se koristi i u druge svrhe, svima dostupna, prema tome ne može biti samo za Linđo, ali je potreba jedne velike višenamjenske dvorane, jednog kulturnog objekta za ne samo Linđo, nego za sve ustanove u kulturi, gdje bi moglo ugostiti se i preko 500 gledatelja i gdje zaista možete prikazati ono što Linđo jest. Čini se da je nedavno na jednom vašem gostovanju, čini mi se da je to bilo tijekom recentnih proslave obljetnice 15. obljetnice, čini mi se, Dana Matice Hrvatske u Mostaru, da ste ocijenili da je prilike ta jedna dvorana tamo nešto što bi moglo dobro pasati na Mostaru. Jes, Hrvatski dom u Mostaru je prekrasna dvorana sa 650 mjesta i kad plešete u takvom jednom prostoru, zaista se osjećate tako lijepo. Optimalan jedan prostor. Tako, jedan optimalan prostor gdje vlada jedna interakcija između plesača, izvođača i publike. To je zaista lijepo. Osjećate se baš onako na pozornici. Stvar, da vas pitam, ne kao ravnateljicu, pa i kao ravnateljicu Linđa, ali i kao Linđovku, još od malena, je li se da osjetiti jako ta energija dok plešete, dok izvodite i dok je publika tu na neki način uključena ili zrači recipročno jedno prema drugim? To je toliko važno kako publika vas doživljava. Jedan mali pljesak je dovoljan da izmami još više osmijeha, još više onog entuzijazma iz plesača, tako da sinergija između publike i plesača mora vladati, a u tako lijepim prostorima posebno vlada. Sad smo nedavno imali prilike to pokazati u Mostaru, isto tako u Kostariki, u njihovom narodnom kazalištu i u teatru Adeon u Beču. Linđo da kako gostuje, ima performanse ili ako ćemo izvedbe ovdje u gradu i oko grada i kroz Hrvatsku i diljem svijeta zapravo. Ne znam ili ima kontinent, možda niste na Grenlandu bili, ja ne znam, Linđo je svuđe bio, čini mi se i Japanu, i Australiji, Sjeverna, Južna Amerika, kroz Europu. To isto je jedna lijepa stvar za mlade ljude koji eto se uključuju jednu takvu stvar koja je više značno dobra, ali tu su i ta putovanja. Koliko Linđo prilike putuje, jedan put, dva put, tri put ili puno puta godišnje?
Sve ovisno i od financijama i o tome da li su ti festivali u doba kad Linđo može putovati. Uglavnom, većina festivala na koji smo mi pozvani je u tom ljetnom razdoblju i Linđo, nažalost, se ne može odazvati jer imamo obaveze prema našoj publici. Putujemo obično ili je to negdje u proljeće ili su to jesen, kada možemo i kad nas zovu. Jer su to jako skupa putovanja, pogotovo ovako preko oceanska, tako da smo lani putovali u Kostariku. 15-dnevna turneja gdje smo bili u 9 gradova, 9 nastupa, gdje pamtimo posebno taj važan nastup u San Joseu, u njihovom Teatru Nacionale, kako oni imaju jednu krasnu uzrečicu ljude hrane kulturom. U podne je bio nastup i ljudi umjesto da idu na svoj ručak, oni dođu gledati nastup. Mislim, to je bio zaista jedan lijepi doživljaj. Onda također Linđo njeguje taj odnos prema Hrvatima izvan domovine, pa smo i u Kostariki iza tog nastupa družili se sa Hrvatima koji tamo već mnogi natucaju hrvatski, već dugi niz godina su. Je. Tako da je to jako važno. Posebno ističemo i ovu našu krasnu turneju koju smo imali i ove godine u travnju. Putovali smo u Austriju. To su te kulturne razmjene koje Linđo njeguje nakon toga što je postao ambasador mira, Instituta za promidžbu mira kroz turizam od prošle godine. Ili za Svetoga Vlaha? Za Svetoga Vlaha je i tu se nekako tradicija se stalno prepliče. Sada se poklapa se nekako, ali doćemo sad i do Svete Luce. Tako je. Spomenut ćemo da kako tako to je. Tako je. Za Svetog Vlaha potpisali smo taj sporazum sa Institutom za promidžbu mira. Dobili smo taj krasan naslov ambasador mira. I tako putujemo i promičemo svoju kulturu uvažavajući različitosti drugih. U tome je cilj svoga. To je velika jedna životna, rekao bih, edukacija za bilo koji uzraz. Da čovjek nekako oplemeni i obogati, spozna sebe, da pače i svoj identitet bolje kad se nađu nepoznatom, jer tu je ono što je. Tako. Ali isto tako uči upravo jednoj drugoj vlastitosti, jednoj drugoj kulturi, nečem sasvim novom. Pa čini mi se Kostarikanci dolaze i ođe u srpnju. Je. Po najavi oni u srpnju stižu tu, bit će tjedan dana, imat ćemo nekoliko nastupa. Trebao bi biti jedan zajednički nastup ispred Crkve Svetog Vlaha. To je grupa Kana Adzukar ili Šećerna trska. Oni izvode taj tropski folklor, to je jako lijepo, vedro, veselo, jako lijepo. Imali smo zajedničke nastupe u Kostariki, tako planiramo da bude i ovdje. Trebali bi nastupiti i na Cavtatskom ljetu i planiramo da to bude i u Primorju, tako da i svim našim okolnim selima pokažemo kako izgleda folklor gdje je Linđo nastupio u dalekoj Kostariki, tako će imati oni priliku da biće budu prekrasno, naši. Osobito što mnogi ljudi i u Konavlima i u Primorju plešu Linđo, da kako je, aj neki povlače, mi znamo plesa, mi ćemo vas naučiti plesat, ali ipak je prekrasno kad se vidi različite inačice i kad ljudi razmijenju neka znanja. Sve dio edukacije koje ste spomenuli zapravo. Sve, osnov svega razvoja je edukacija. Što nas dovodi do jednog vrlo, vrlo lijepog susreta koji je započeo 2011. godine, to je folklorna etnološka baština, međunarodni simpozij o hrvatskoj folklornoj i etnološkoj baštini. Održava se sad, evo već tradicionalno, po treći put će biti ove godine u Dubrovniku, u prosincu i fine simbolično na dan Svete Luce, na Svetu Luciju. Evo kako je, ja bih nešto sad pročitao našim gledateljima, evo kako je sažeto rečeno gospođa Iva Rupčić u svom članku Svjetlost i toplina u Dubrovniku okarakterizirala prošlogodišnji drugi po redu FEB. Izvrsna organizacija, velik broj sudionika, čak 140 aktivnih uz više od 100 slušača, te bogat znanstveni i duhovni program sukus Dubrovačkog simpozija o folklornom i etnografskom nasljeđu, te između ostalog, kako vrativši se tradiciji, baštini i prirodi, moderni se čovjek vratio napretku čovječnosti. Izvanredno lijepo rečeno, izvanredan je doživljaj bio, ja se pravim. Željeli smo produžiti turističku sezonu, tako je jedan od natječaja na koji smo aplicirali, to je bilo Ministarstva turizma za produžetak sezone, za manifestacije. Aplicirali smo FEB, osmislili smo ga, organizacijski odbor kojim ja presjedavam uz moje kolege Miru Muhoberac koja je voditeljica i autorica ovog znanstvenog simpozija i kolegu koji vodi tehnički dio, gospodina Hrvoja Ljubimira koji godinama radio u Atlasu i bavio se kongresnim turizmom. Dogovorili smo se tako da u prosincu napravimo tako jedno druženje po prvi put u Hrvatskoj gdje govorimo o revalorizaciji folklorne i etnografske baštine u svim segmentima života. I u plesu,
i u književnosti, arhitekturi, poveznica sa prošlošću i sadašnjošću, poveznica sa turizmom. Zaista jedan lijepi skup gdje dolaze ne samo znanstvenici, tu dolazi i stručnjaci sa terena koje govore o toj folklornoj baštini i tu izmjenjujemo iskustva na jednom mjestu. Tu moramo se pohvaliti izdavalačkom djelatnošću s kojim je Linđo također započeo mojim dolaskom. Tu su knjige sažetaka koje prethode simpoziju, zatim jedan krasan zbornik u kojem su recenzirani znanstveni radovi koji ostaju kao jedna nota za sve buduće generacije o čemu smo pametno govorili i što je važno za zaključak i mislim da je na jednu korist šire društvene zajednice. Prepoznato je kao pozitivno, tako da smo dobili podršku Ministarstva turizma najprije ove godine i kulture, Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, naravno grad Dubrovnik i županija su nam tu kao podrška. Družimo se, Sveta Lucija i svjetlo Svete Lucije je nešto što obasjava cijeli taj simpozij. Tradicionalno završavamo sa našim humanitarnim koncertom za slijepe i slabovidne, gdje cijeli prihod tog koncerta ide udruzi slijepih. Mislim da i to je dio tradicije koju Linđo već njeguje 13 godina i prije nego što smo počeli sa ovim febom, ali smo zaključili da Sveta Lucija je ta koja treba da osvjetljava i vodi nas, da budemo mudri i pametni, da onaj svoj ego stavljamo sa strane, da pozitivna energija treba da se širi, misli koje vode zajedništvu i bome opet osnov svega edukacija. Evo ta jedna narodna predaja koja je izražena na sve te raznorodne načine, bilo da govorimo o pisanju riječi, o izgovorenoj, o plesu, o čemu god, ogroman broj izlagača, vi ste predsjedavali organizacijskim odborom, pretpostavljam da nije to bilo baš tako lako organizirati. Čujte, prvi put kad smo krenuli to, cijela organizacija je bila urađena za mjesec i po dana. To je, moj dio je bio baš organizacijski nabaviti novac, što nije baš lagana stvar. Mira Muhoberac je bila zadužena za iz brda tih pristiglih materijala odabrati najbolje, sve to složiti u knjižicu sažetaka, a kolege iz tehničkog dijela da nas smjeste u razne dvorane i popratno nam osiguraju, jer nije samo radni dio, već imamo i društveni dio, pa se imamo i krasne izlete, preklani je to bilo u Konavle, lani je to bilo na Pelješac, ove godine već smišljamo gdje ćemo naše goste odvesti da im pokažemo sve to bogatstvo kojim Dubrovnik zaista obiluje. Govoreći o gostima, nije nam ostalo još previše vremena, pa bih volio baš da o ovome razgovaram, jer jedna izuzetno bitna stvar, velika stvar i za Linđo, i za grad, i za Hrvatsku. Na koncu govorim o ICCN-u. Dubrovnik je potpomogao ovo da kako grad Dubrovnik će biti koorganizator i kodomaćin, sudomaćin ili kako ćemo nazvati, zajednički domaćin zajedno sa folklornim ansamblom, proslave 10. obljetnice UNESCO-ve konvencije o nematerijalnoj kulturnoj baštini. Da. Vrlo izuzetno bitna stvar. Ja ću vas radije pustiti da rečete o tome. Imam neke podatke koji su zaista impresivni. Govorimo preko 40 zemalja. Da. Grad Dubrovnik se uključio u ICCN, mrežu gradova koji njeguju nematerijalnu baštinu. Ona broji preko 40 sudionika i svake godine imamo jedan takav skup u nekoj od zemalja. Lani je to bilo u Koreji, ove godine smo mi domaćini. Zahvaljujući gradu Dubrovniku koji je podržao takvo jedno domaćinstvo, jer treba ugostiti sigurno 300 do 500 ljudi, tu ćemo imati predstavnike foruma mladih, jer cijela tema je ovo skupa 10. UNESCO-ve obljetnice je kako mlade zainteresirati i da se bave nematerijalnoj baštinoj, da tu sebe nađu i prepoznaju da tu živu baštinu i dalje njeguju i da im to bude izvor prihoda za život. Koliko je to zapravo i prevalentno, jer mnogi su i razni mislioci i predstavnici institucija tu, tamo, u nekim ovim onim zemljama i ovdje kod nas, ali koliko je to zapravo prevalentno, evo, mladi u očuvanju nematerijalne kulturne baštine, sam UNESCO je prepoznao da moderni život na neki način nuka čovjeka da ubrza, da ne sjedne, da ne razmisli, da se ne druži toliko kao prije. I naravno, mladi koji poglavito nemaju uopće ili rijetke uzore neke,
koji su dobri, koji bi vodili k nečemu, zaobiđu taj cijeli svijet, jednostavno preskoču ono najbitnije. Tako. Dio identiteta, vam reći na neki način. Živa baština je nešto što nas baš pokazuje koliko smo različiti od drugih, po čemu se prepoznajemo. Jako puno u Dubrovniku ima tih elemenata nematerijalne baštine, a Linđo to njeguje 50 godina. Taj način izvođenja pjesama i plesova. Također, nematerijalna baština je puno šira nego samo pjesma i ples. UNESCO je baš ovu našu temu kako zadržati mlade u doba globalizacije da se bave tom živom baštinom, da ona ne odumre i da se prenosi na daljne generacije, pa smo dobili pokroviteljstvo generalne pokroviteljice gospođe Irine Bokove, tako da nam je UNESCO pokrovitelj ove cijele manifestacije. Usput je i 10. obljetnica UNESCO-ve konvencije zaštićene nematerijalne baštine. 2/3 je krenula ta konvencija kao zakonski okvir gdje se vidjelo da tu živu baštinu treba zaštititi na jednom većem nivou. Sveti Vlaho kao festa je proglašena 2009. kao zaštićena. Mi se nadamo i Linđa koji je već na nacionalnom nivou prepoznat kao autentičan, autohton, jednog dana dovesti na tu listu. Prijašnjih godina moglo se je aplicirati nekoliko takvih manifestacija, a sada je samo po jedna, kako je što ali već, ogromna. Ali sigurno. Mi se radujemo jer ova manifestacija će okupiti zaista puno ljudi iz tih 40 zemalja ili iz drugih. Sastojat će se od 4 grupe, Forum mladih kao najvažnije, zatim Festival folklora gdje ćemo imati prilike vidjeti naše hrvatske zaštićene UNESCO-ve stvari. Zatim će tu biti predstavnici drugih folklora iz zemalja koje su članice ICCN-a. Imat ćemo susret gradonačelnika i radionice i izložbu nematerijalne baštine iz svih ovih zemalja. Zaista jedan lijepi skup koji će se održati u listopadu od 2. do 6. listopada i mislim da će biti zaista lijepo. Evo, razgovarajući s vama ovdje, ja vam mogu reći, dragi gledatelji, da ja mogu osjetiti entuzijazam ne samo na nikakvoj intelektualnoj, već zaista na čovjek čovjeku ili žena čovjeku. Apsolutno se dade to osjetiti, ali 40 plus zemalja koji dolaze s ovom svrhom, 10. godišnjica UNESCO je zaista velika stvar. Što će to značiti za grad, za buduće generacije, pa i za one malce Linđovo blago koji kad vide tako nešto, a možda jednog dana i oni požele biti dio te Linđove obitelji i sačuvati, možda i na neki drugi način sačuvati. Svakako, ili spoznati naše. Svakako, Linđovo i blago je sa osnovnom svrhom osnovano da bi sutra u toj svojoj dobi od 10. 12. godine pridružilo se velikoj Linđovoj obitelji. Mislim da treba što prije krenuti prema mladima, pokazati im zaista to bogatstvo kulturne baštine koje mi ovdje imamo i da oni to zavole, da jednostavno im je normalno da to prezentiraju, a isto tako prenose na sljedeće naraštaje koji za nas dolaze. Mislim da će stvarno biti jedan lijepi skup. Pozivamo sve one koji nam se mogu pridružiti da nam se pridruže, jer ima jako puno elemenata nematerijalne baštine u cijelom našem području. Nisu to samo ples i pjesma. Kao što sam rekla, to je izrada konavoskog veza, pa izrada palmi, penganje jaja, dudov svilac, izrada svile. Mislim, imamo puno, čak se i naše zabave, kao što je Gruška noć, su karakteristične baš za ovo područje. Mislim, puno toga lijepoga, nematerijalno, a klapska zaista, pjesma, zaista. Zaista zvuči kao da ima puno toga. Ja vam zahvaljujem na večerašnjem gostovanju, bilo mi je zaista lijepo razgovarati s vama i spoznati mnoge stvari. Ja se nadam da će vam se čim prije i što bolje vizija ostvariti koju ste zamislili. Prelijepa je vizija, velika je vizija, svjetska kulturna baština, odnosno na Linđo kao vizija Linđa kao svjetskog kulturnog brenda. Nadam se također, želim puno sreće i uspjeha svakako vama i svim Linđovcima, cijeloj obitelji Linđo i dakako svima koji uživaju Linđo, a koji možda nisu u neposrednom dodiru sa plesovima. Poštovani gledatelji, bila je to gospođa Dubravka Sarić. Dobra noć vam i ostanite uz naš program.